Dobra večer, Balint Varga, evo večeras imamo opet webinar, e, još jednom feedback samo da li me čujete svi, ako može od 1 do 5, evo odlično. E, hoću da me čujete dobro večeras, iz razloga što mislim da je večeras najvažniji webinar u ovoj godini, 2018. godini, 6.8.2018. Prije nekoliko sati, kao što i znate, smo se vratili iz Bjelorusije. E, iz naše organizacije bilo 19 ljudi. Nažalost, dvoje je bilo spriječeno u zadnjem trenutku. Ali evo, vidjeli ste mnogi već, e, oni koji nisu imali toliko organizacijskih poslova, oni koji su imali internet, tamo malo i bolji i više, oni su već objavljivali razne slike. Za dan, dva ćemo i mi isto staviti i u našu grupu i van da vidite. Sve video snimke što sam radio su dosta velike, nismo smanjili rezoluciju pa će to potrajati malo dok se stavi. Ovo je jedna kratka koju ste malo prije vidjeli, a sve su ostale velike, pa ćemo to riješiti ovih ovaj dana. O, je to Silvio? onda je on stigao kući odlično Evo kako početi. Vrlo sam uzbuđen. Imamo jednu lošu informaciju, a sve ostale su dobre informacije. I neću početi sa lošom, to ću reći negdje između. Ovaj webinar će biti samo za informacije. Dakle, ako ima nekoga koji je prvi puta ovdje, možda mu neke stvari neće biti jasne, ali pošto imamo samo jedan sat, možda neće ni toliko trebati. Odradit ćemo to unutar, odnosno manje od jednog sata, da sve informacije, sve ono što smo doživjeli, u Eko u Marini Gorka, zatim u Minsku sa... U, u, susretu, u susretu sa kompanijom, sa gospodinom Junickim, zatim sa vodstvom SkyVe Capitala. Evo ja ću malo smanjiti sada, a i vi isto možete smanjiti. E, dođete mišem na sliku i tamo možete smanjiti ili povećati ton, pa se nadam da će biti dobro ja sam isključio sve uređaje evo mobitel još ima wifi ako ne vuče, ali sad ćemo i njega isključiti i e, onda će biti dobro evo sada je dobro oslobodili smo e, internet i bit će sve ok dakle e, čitav ovaj webinar večerašnji naravno evo snima se E, biće sutra ili preko sutra na youtube -u. A evo vidim, prešli smo brojku od 100 koje slušamo. Evo, Goran isto dobro čuje. Drago mi je. Evo, hvala Bogu. E, put je prošao odlično i prema tamo i nazad. Nitko se nije izgubio. E, avion je uzletio, sletio odveo nas doveo nas žive i zdrave organizacija je dobro radila nitko nije ostao gladan svi su jeli svi su dobili kilu dvije dok smo bili tamo ali smo se i našetali nagledali puni smo dojmova i sad mi recite da, da prestanem sa ovim uvodom jer svi e, želite čuti nove informacije evo kod zagreba je bila neka turbulencija mi smo išli budimpešta Minsk direktno sati 40 minuta leta i bilo je sve super. E, hvala. Evo dakle ovako od 2. do 6. 8. smo bili tamo u Minsku, odnosno na teritoriju Bjelorusije. 4. je bio Eko fest u subotu u Eko Techno parku, a petog je bio seminar za Skyway Capital. po neslužbenim informacijama bilo nas je oko 6.000 na eko Festu. To mi je rekao regionalni voditelj Solar František za Slovačku i Češku. S njim smo imali jedan poseban razgovor, a 600 ljudi je bilo u nedjelju na seminaru u hotelu Beijing, Peking u Minsku. I tamo smo isto dobili dosta informacija. Nažalost, na EcoFestu gospodin Junicki što je govorio, još nemamo sve informacije jer je bilo na ruskom, dosta se teško moglo i čuti i razumijeti. Oni koji dobro govore ruski su naravno razumjeli sve, ali je obećanje da će se prevesti na više jezika, kao što i znate, sada na 27, čini mi se, jezika se sve prevodi. Evo da krećem sa lošom vijesti. Ostalo je vrlo mali broj dionica, svega 5 milijardi, maksimum 5 milijardi, i očekuje se da će se to vrlo brzo rasprodati iz nekoliko razloga. Jedan je od razloga što će Skyway Capital već navodno od danas omogućuje svim investitorima u čitavom svijetu, pa čak i u Amerikancima, investicije preko Royal Capitala, a investicije idu u od 10.000 eura, i svaki investitor koji kupi jedan takav paket dobit će dvije dionice od Royal Capitala i ekvivalent za 10.000 eura vrijednosti koliko se sada dobiva u 12. fazi. U svim fazama do sada znači 5 milijardi dionica do 15. faze, dakle nema više i neće kompanija prodavati više, to je to nam je rečeno. E, ono što se tiče faze e, u ovoj 12. fazi smo kao što smo i pretpostavljali negdje pred kraj i e, u devetom mjesecu gospodin Junitski očekuje investiciju. To znači od investicijskih fondova sa velikim investitorima se pregovara dakle nisu još zaključili konačno 9. mjesecu bi se trebao konačno zaključiti taj ugovor i onda bi najvjerojatnije bio i završetak financiranja Skyvea u ovom obliku i prodaja osnivačkih dionica tako da imamo sada još ovaj osmi i možda deveti mjesec, e, nije to 100%, dakle, nemamo još datum konkretan, nego junitski očekuje u devetom mjesecu da se e, isfinancira od strane tih investicijskih fondova. To znači, ako to bude, da 12. se završi i nema 13., 14. i 15. faze. Međutim, mi kao članovi Skyway Capitala mi možemo dalje raditi sa investicijama za ciljane projekte, dakle svako onaj koji želi i dalje investirati, koji želi graditi mrežu, moći će investirati u ciljane projekte i to kombinacija dionica i kombinacija tokena tokeni u razgovoru sa Aleksejem Suhodejeve, on je isto član upravnog odvora Skyway Capitala i zadužen za kriptovalutu, tokene. On nam je osobno rekao, Kristijan ja smo s njim razgovarali na banketu kada je bio završen seminar i on je rekao, a i na seminaru isto, da u 11. mjesecu svakako kreće tokenizacija. Ono što je važno što se tiče tokenizacije, odnosno digitalizacija, da je potpisan projekt koji je da nisam sada stavio tu. Potpisan je projekt u Švicarskoj, Sant Bernardin, 3 km dionice to je u blizini nekog ski centra i blizina italijanske granice i to je prvi projekt u svijetu koji će se financirati znači na ovaj način putem tokena i on će biti jako brzo realiziran Dakle, očekuje se već da ove godine se sve završi i da se počne i gradnja tamo i 3 km radionica. U Skywayu su malo promijenili filozofiju i oni su sada krenuli sa manjim projektima i sada dogovaraju manje projekte i to su u srcu Europe, dakle u Švicarskoj, a nakon toga ima još mnogo projekata gdje su u fazi pregovori ili već potpisani ugovori jer su shvatili da će puno brže krenuti sa tim malim projektima dobiti kredibilitet i moći će pokazati onda čitavom svijetu i lakše će dalje moći prodavati i ostale ciljane projekte Evo malo da ne bude sve informacije odjednom imamo ih tu još. Ovo je ulaznica, bila za vožnju sa unibusom. Dva unibusa su vozila, jedan sa 12 mjesta, ali stavljali su i po 15 i po 16 ljudi unutra. Ja mislim da je nas bilo 14. Kada smo se vozili, jesmo da, vozili smo se, svi smo se vozili, svi 19 a neki su uspjeli čak i dva put. I to je super. Dakle, imali smo pravu vožnju, isprobali smo, te video materijale ću staviti u Facebook grupu, pa ćete moći vidjeti. Ja vidim da su neki naši veći stavili na svoju stranicu i bilo je stvarno super. Jedinstveni osjećaj, nije vožnja dugo trajala, možda oko minutu, dvije, ali smo osjetili onaj pravi štimung i pravo, pravi onaj osjećaj. Nema tog lica, nema te, te face koja je izašla iz Unibusa, a da nisu bili nasmišeni, sretni, zadovoljni, svi su bili oduševljeni. Tako da su svi se uspjeli provozati, 2100 ljudi, u Ekotekno parku i to je stvarno bilo super ovo su neki detalji slika inače na tri staze se vozilo jedno gdje stane 12, na drugom 38 a treći je bio Unicar, ono stvarno prekrasno vozilo koje sam ja sada prvi puta vidio u životu koja je e, tamo, tamo su samo neke važne velike investitore vozili i vidio sam i nekim invalidima su dali tu mogućnost nažalost tamo nismo mogli dobiti kartu ali e, ako se bude ovako išlo u manjim grupama onda će se svi moći tamo i provozati evo kao što vidite Mitja je uspio uhvatiti Viktora Baborina drugoga čovjeka kompanije Inače je e, on drugi e, čovjek kompanije, a i e, glavni pregovarač za sve ciljane projekte. Evo drago mi ljubomir je stigao kući. Aha. Da, tako je gospodin ljubomir je uspio razgovarati sa Junickim i slikati se sa njime i e, super. I naravno razgovarali smo sa solarom to e, to ću isto malo kasnije još reći e, o, o tome. Evo naš Atila, koji će najvjerojatnije držati idući ili onaj naredni webinar. Oni će vam isto pripremiti informacije i oni imaju ekstra informacije, tako da sljedeći dva ponedjeljka nemojte propustiti, jer i oni imaju puno e, slika i puno informacija koje će reći nećemo vam sve ni danas otkriti jer ih ima, ima jako puno i e, svih 6000 ljudi koji su posjetili ekopark park su e, vidjeli kako je veliki ovaj projekt evo tu sam ja sa svojom suprugom e, vidjeli ste e, koliko je e, uređen ovaj eko park koliko ljudi je došlo ovdje Kristijan sa domagojom, domagoj je mladi momak tu iz Baranje, sad je na putu, on ne sluša ovaj webinar, jer kako je došao, nakon 15 minuta je krenio već za pulu na more, i evo, sve se može organizirati ako čovjek ima vremena i volje. Ovdje, pored je možete vidjeti jedan mali dron, Inače, dronovi su non stop lepršali oko nas, približili se ono i na pola metra i snimali su situaciju. Biće jako puno i službenih videomaterijala koje ćemo moći i koristiti i pokazivati. Naš Skyway znak, a ono što iza vidite je jedan most koji su tamo stavili i ispod tog mosta se može vidjeti koliko materijala je potrebno Utrošiti, to je jako važna tehnička e, informacija, za jedan klasični mali most, a koliko je jednostavno e, Skyway dionica, skyway pruga, koliko puno manje materijala i ispadne puno jeftinije. A da ne spominjemo e, velike vijadukte i tunele koji su strašno skupi, u, is, puno skuplji u odnosu na ovu tehnologiju. <clears throat> Tu možemo vidjeti Unibus, napravili su četiri stanice i na svakoj stanici su ljudi koji su provozali izašli i otprilike za neki 20-30 sekundi su napunili i Unibus je mogao ići dalje. Tu smo mogli se uvjeriti koliko je brzo i lako ući u ova vozila, i da to stvarno u stvarnoj e, situaciji se isto može dakle e, da, da smo mogli vidjeti ovu tehnologiju na pravi realni način evo tu je isto bio ukrcaj i iskrcaj sa juni e, Evo doma go isto napravi jedan selfi na onom mostu. E, tu su bili štandovi, moglo se e, kupiti sve za piće. Bilo je suvenira, bilo je kataloga, e, izašao je jedan novi katalog. <clears throat> Mogu da odgovoriti nenadu, nisu rekli da nema faza, ali preostaje 5 milijardi dionica i to će biti prodano u 12. fazi, a bit će i prodano velikim investitorima. Dakle kako budu sklopili ugovor i kako budu rješavali. I ovo što sam spomenuo, Royal Capital se otvara navodno danas. Ja nisam ušao danas još u back office jer smo tek poslije podne stigli kući. E, u Royal Capital, preko Royal Capitala, e da tu moram reći važnu informaciju, nikada ne smijete reklamirati na internetu ovaj Royal Capital, e, to je Kudrašov zamolio i svi koji budu stavljali oni će upozoravati jer investicija se ne smije. Znači investiranje se ne smije reklamirati preko interneta. To je i problem što nekima ljudima je poslano upozorenje koji su i slali. Znači za Skyway capital, ali posebno za Royal Capital se ne smije reklamirati na internet. Vi možete reklamirati ljudima ali ne stavljati. Na, na internet nego direktan kontakt jel <clears throat> dobro može to se treba javiti u suport pa ćemo napraviti za đuru isto e, ne znam da li će biti obnavljanje kupljenih paketa Pitali smo to, za sada, za sada nisu, nisu, nismo dobili odgovore za to. Jel? Evo to je, ovaj, Kristijan se slikao sa ovim svojim, na, sa svojom majicom sa junickim, baš je ono super ispao. Evo ovdje možemo vidjeti još malo ovaj Most. Evo još mnoštvo slika. Selfija. Evo tu možemo vidjeti okretište. Evo ovo su isto malo snimali. To je taj Unibus, malo je mali odavlje. Sa 38 mjesta. E, ovo je novi Unibike onako malo je manji od onoga našeg postojeća isto smo ga prvi puta vidjeli dva mjesta, nema pedale dakle, to je onako za ugodno sjesti jedan nasuprot drugoma, drugome i kao onako biznis poslovni gdje ljudi putuju i mogu razgovarati jedno sa drugim ima jako puno slika, ali evo ovo kratko vrijeme od nekih 2-2,5 dva, dva sata nije bilo dovoljno da sve pripremimo kako treba, zato ćemo još davati informacije u sljedećim webinarima, što se barem slika tiče i e, video materijala. Ovaj e, bus su spustili tako nisko, e, zato su stavili zaštitnu ogradu, odnosno u Vrpcu, i tu su organizatori stalno pazili da ne bi neko naletio. To je spuštena ova trasa da se lakše može doći do Unibusa odnosno unibajka koji se tu testiraju. To je inače i prva trasa bila koja je izgrađena na ovaj u Eko parku koji nikada neće biti završen, on će se uvijek i dalje financirati. E, da, hvala Ljubomire. Tako je, on odlično govori engleski, pa je dobio te informacije. znači sve prema zakonima burze i iz, iz tog razloga u Royal Capital Group će e, moći e, svi ljudi na svijetu investirati i e, to je, otvara mogućnost da Skyway Capital što prije dakle realizira i ovu fazu, i buduće ciljane projekte i sve ono ostalo. Evo jedna konstrukcija, to je ona superlaka konstrukcija koja je vrlo tanka, tako da i na njoj će uskoro krenuti testiranja u eko Parku. Zatim onaj naš nulti kilometar i ja mislim da je tu i ukupana ona vremenska kapsula na 10, 20 i 30 godina što se planiralo, što će se ostvariti pa će to vaditi i e, tu će se moći onda usporediti. Evo jedan juni e, bus, vidite on je vrlo moderan, lijep, vrata se onako bešumno otvaraju, zatvaraju i stvarno je finalna ugodna vožnja. Ovdje možemo vidjeti, to smo slikali Unicar e, u vožnji. On je najbrže išao, iako je Unibus isto e, nije sada vozio 150, ali dosta brzo smo se vozili, tako dakle da smo mogli osjetiti kakav je taj osjećaj dakle, e, u ovome. Bilo je dosta atrakcija i za djecu i za odrasle, nikome nije bilo dosadno. Evo, ovo su ljudi odjeveni u zeleno, znamo da je kompanija Skyway izuzetno naklonjena ekologiji i stalno će to tako biti, dakle sve, sva ova vozila će uvijek ići na električni pogon, neće se koristiti fosilna goriva. Ovo je bus, gdje su ljudi mogli se znači ući i provozati se tamo i nazad. Zgrada koja služi za primanje delegacija, goste iz, širo, iz čitavog svijeta i stvarno je ovdje bilo izuzetno puno visokih dužnostika ministara i čak i predsjednika nekoliko zemalja a to smo duplo stavili ili vraćam e, ima ovo jezerce koje je lijepo zatim evo Junicki je držao govor to ste možda možda i mogli vidjeti. Biće još informacija večeras, samo ih nisam sve rekao odmah na početku. Hoću da dobijete malo i vi ovaj dojam što smo mi osjetili, naravno da ne možemo to sve prenijeti. Onaj koji je bio u mogućnosti, koji je išao sa nama, da je dobio i na eko Festu i kasnije jel u nedjelju na tom seminaru. Ovo je ovaj naš dron. On je sada u potpunosti u funkciji. Što se tiče drona ide 170 km na sat i može nositi tereta neto 1250. Dakle na slici se to malo kad se uveća može i vidjeti to je taj teretni dron i mislim da na svijetu ne postoji dron koji toliko tereta može ponijeti. zašto je on važan zato što je to bespilotna letjelica i zato što se s njim može upravljati na daljinu a služit će za vršetak radova na postojećim ciljanim projektima i neće Skyway morati kupovati ili unajmljivati skupe helikoptere. Dakle, ovo je vlastita izrada i to je prvi taj veliki dron. Oni će to proizvoditi i dalje, a kasnije će to isto još i prodavati. Ima tu i kolika je težina ukupna, mislim da je oko 3 tone pod punom opterećenosti i e, koliko je dužina, ali evo, te tehničke stvari nisu toliko bitne. Uglavnom izgleda kao jedan veliki helikopter, ali u stvari je dron. E, ja sam vidio da tamo mogu i dva čovjeka sjesti u njega i e, voziti se, a ima jednu kao dizalicu. Tu se vidi i sa time znači, može prenositi stvari. To je ono što su obećali, da će nam pokazati i velike i male dronove. Mislim da sada male dronove nisam stavio slike. Imamo i to, ali to ćemo isto staviti u našu grupu. Evo kako su obećali, to su isto napravili. Inače u EcoTecno parku, kada smo prošle godine prvoga senog bili to je bio drugi ekofest, ovo je treći. Tada su bile dvije trase, a sada je pet trasa. Neke trase teretni teretna trasa se još uvijek dovršava i gradi, ali vidilo se znatno zlatno puno stvari su napravili za tih godinu dana i stvarno evo napreduje se u svakom planu. Ovo što je Atila uslikao, to je za brzu prugu i kada se završi Inotrans sajam u Berlinu, onda ćete moći doći u park i vidjeti Unibus koji juri 500 km na sat. Inače, evo i Iris je tu bila vidjeti izbliza i uslikati UniCar, prekrasno vozilo. Evo najbliže što sam mogao doći i stvarno kada krene onako pa u vis izgleda fenomenalno kao neka semiska letjelica i mogu misliti ovi ljudi koji su se vozili. A jedna stvar koju je Aljoša primijetio da on sa ove čvrste Staze prelazi kasnije na žičanu, dakle, i to je isto jedna od tehničkih karakteristika koju se, koja se može iskombinirati. Zašto je to važno? Jer a, na tvrdoj ovoj što sada možete vidjeti ova trasa tu vozilo može ići 150 na sat, a na žičanom ide oko 80 i dakle ako je potrebno povećati brzinu ili za neke duže rastojanje onda se može na taj način isto kombinirati po potrebi. Evo to je taj Unicar. Dakle vidjeli smo Unicar prvi puta i vidjeli smo onaj Unibike, bike vrlo onako ugodan, mali za voziti se, koje to su potpuno nova vozila. E, moglo se ući u muzej i ovo je prvi radni stol od Junickog još prije 40 godina kada je prve skice, znamo da je radio u sovjetskom svemirskom programu i to, to je evo, i stolica original, to su isto donijeli, stvarno je ovo super što su uspjeli to sačuvati. Zlatna kočija, znamo da je Skyve dobio za najinovativniji ekološki, ekološki projekt u transportnoj industriji. To je jedna jedinstvena nagrada. Ovdje su isto nove slike izložene, nagrade koje je dobivao od početka pa sve do danas mnoštvo tih slika, svi su ljudi ušli i gledali, a znamo da na plafonu u tom muzeju su ispisana imena svih ljudi koji su do 26. 4. 2017. godine investirali minimum 1000 dionica i tu su naša imena trajno zapisana, to je isto jedan od razloga da vjerujemo da Unitski planira izuzetno dugo i sada tek počinje znači, era što se toga tiče. Evo seminar u Minsku, u hotelu Peking. Tu smo isto napravili nekoliko fotografija. Puna je bila dvorana sa šesto mjesta i tu smo isto dobili nekoliko informacija. Inače, na ovaj seminar je došlo, evo da krenem redom, iz 152 zemlje u svijetu su investirali u Skyway projekt iz 37 zemalja, su bili učesnici ovdje na ovome seminaru. Posebno su naglasili Vijetnam koji je Vijetnam i Indoneziju, to su dvije nove zemlje i u Vijetnamu će sljedeći mjesec biti prvi seminar gdje očekuju tisuću ljudi. Dakle, ne smijete zaboraviti da Skyway Capital, namjerava raditi još jako dugo. Jedna od velikih vijesti je da je u negdje poslije 16 sati u subotu potpisan novi ugovor između skyway koji je potpisao Junitski i Skyway Capitala u, za novu desetogodišnju suradnju. Dakle, svi oni koji žele biti članovi i dalje, Bez obzira na to što će kompanija već biti na burzi, moći će raditi i dalje. Dakle, to je, to je jedna od najvažnijih informacija što su nam rekli. Plus što će e, ići investicija znači za čitav svijet. A to znači da svako ko ima ambicije, e, može si graditi kako dobru karijeru. Jer jako malo kompanija postoji koji će tako dugo živjeti i raditi, a Skyway Capital će i promijeniti ime, vjerojatno ove godine, i bit će omogućeno crowdfunding, investicija, znači u sljedećih 10 godina mi ćemo financirati nevjerojatno puno projekata i puno ćemo toga izgraditi. Ono što je mene posebno oduševilo od 2015 do 2018. su istaknuli 20 najboljih zemalja. Kao što vidite, Hrvatska se nalazi među top 20 u svijetu iako znamo da smo mi počeli raditi tek negdje sredinom ili pred kraj 2016. godine i to je stvarno evo za pohvalu od 152 zemlje. Hrvatska je među top 20 i evo dobili smo pohvalu za to. A i Junicki je nešto rekao, to ću kasnije kad budem pokazao na slici. Evo, inače je Belgija sada najjača, pa Češka, pa Slovačka, pa tu je Njemačka i mi smo tu trenutno između top 10 i top 20 zemalja, a jako smo male, najmanje smo zemlja od svih tih. Bilo je i dodjela priznanja, evo kao što vidite, dvije dame ovdje u sredini su dobile ekspert značkice, a sad je preskočilo, ima jedna ovaj, druga slika gdje se to bolje vidi. To je Iris jel? i moja supruga. Oni su nedavno postali eksperti, tako da su dobili vani i tu nagradu. Evo ovdje se može i vidjeti iz kojih zemalja su bili ti eksperti i eto možemo se pohvaliti da je u Hrvatskoj dva nova eksperta dobili smo značkice da svaki regionalni voditelj je dobio značkice pa se javite Kristijanu i on će vam dati ima spisak koje je dobio značkice za mastera. Za lidera nema više značkica ko će graditi karijeru treba biti minimum master. Evo i naš nezaobilazni Sergej, on je bio isto jedan od kratkih predavača i malo nam je i on neke stvari rekao. Evo kao što vidite sada je zadnja šansa da se još kupe dionice Skyway-a što se tiče osnivačkog kapitala. Ono što je još rečeno da kada se završi financiranje svi 15 faza, bit će omogućeno da se investira u ciljane projekte na više načina. To je isto službeno sada. Da zamijenite vaše dionice i da kupite ciljane projekte ili novim novcem, znači novom investicijom isto tako ulažete u ciljane projekte. Ono što nije bilo jel, do sada, evo sada su odlučili da će svako onaj koji ima, ne znam, imate 500.000 dionica, 100.000 prodate i e, pretvorite to u ciljane projekte. A ti ciljani projekti će biti likvidni, svako će moći, znači e, kasnije to ako bude htio i prodati i pretvoriti to u novce. Kompanija kada se zatvori svi 15 faza, ona može ići na burzu ako joj bude trebalo novaca onda će nešto i ranije ići. Ako ne bude trebalo, onda će pokrenuti ove projekte. Ono što je procjena da će u prvi godinu dana na svjetskim burzama između 3 i 7 dolara dostići cijenu. Znamo da će sa jednim dolarom startati, dakle u roku godinu dana, to nam je Solar govorio, od 3 do 7 dolara cijena bi mogla se postići. Zato sam ja uvijek naglašavao, nemojte prvi dan prodati, sačekajte makar 7 dana, vidjet ćete kako će to ići u Abu Dhabiju će se graditi ciljani projekt teretni i gradski program on će biti u funkciji znači u normalnoj funkciji ljudi će se prevoziti u njemu ići će dionica koja ide 500 km na sat i junicki je sada sa ove dvije delegacije iz Emirata razgovarao, pošto u parku nisu dozvolili da se izgradi ta trasa ipak od 16 km i oni su se okrenuli, okrenuli za Abu Dhabi i tamo su dobili zemljište vrijedno jako mnogo miliona dolara. Emirati će isfinancirati sve što se tiče projekta i vjerojatno će sada u devetom mjesecu već početi tamo i gradnja. Evo, to je informacija što se tiče ciljanog projekta, a ove godine, znači i Švicarska isto treba krenuti sa gradnjom. E, rekli su da je sve pri kraju i da, da će to svakako tako i biti, pa evo, mislim da ćemo e, imati tu mogućnost da, da vidimo i kako se to gradi van ekoparka parka u e, bjelorusiji e, dakle evo ponovit ću ako imate dionice Skyvea osnivački kapital vi ćete ih moći pretvoriti znači u e, dionice ciljanih projekata Znači, to, to je ta mogućnost. Ako ih ne pretvorite, vi ćete imati e, dionice koje ćete moći na svjetskoj burzi prodati. Ako sam ja dobro razumio, onda bi e, najkasnije 2020. ali moguće je sasvim da u 2019. kompanija izađe na svjetsku burzu. <gled> Rekao sam Najviše ovisi o tome kada prestane financiranje svih 15 faza. junitski će vidjeti koliko im novaca treba, ako im treba onda će ranije izaći van na burzu. Ako se budu dovoljno isfinancirali sa ciljanim projektima, imat će dovoljno novaca, onda naravno već ćemo dobivati dividendu jer znamo da 20% neto zarade ide na dividendu. I, znači, a zarada ide od ciljanih projekata. ovo je to što nam je gospodin Maslov objašnjavao, znači da kapital prelazi u taj World Wide Fund, fund Ecoplanet tako će se zvati uvijek je teško razumjeti ovako kad se prevodi po kojem to modelu i sve ali evo firma zna šta radi tako da ćemo to imati i dalje ovo je projekt u san bernardinu koji će švicarci graditi i to je tu negdje vrlo blizu talijanske granice a to će kako sam vidio, oni su oduševljeni sa time. Jer u srcu europe u jednoj Švicarskoj će biti taj ciljani projekt. I svi će moći doći, vidjeti, voziti se stvarno u realnom projektu. I to, to će biti da, 80 km od milana. Tako je solar rekao, i ako se ja na karti, malo to malo kao da nije duže, možda 120-150, ali vjerojatno on zna točnu lokaciju. Ja sam samo snimio ovu kartu da imamo eto dojam. Jer uvijek se pričalo kada će to u Europu, pa evo sada. Belavia, to je bjeloruska kompanija sa kojom smo letjeli. Jedna zanimljivost. Uh, oni imaju svoj časopis on air i to je jedan katalog gdje reklamiraju sve i svašta i jedna velika interesantna stvar uh, na jednoj stranici odnosno na dvije stranice možete vidjeti uh, evo Eko Fest i dobrodošlica i oni isto su reklamirali da evo to je prošlogodišnji bio pa je sada kao poziv na ovu ovu godinu da se dođe i vidi se. Evo to je isto e, super da, da imamo e, isto još jednu reklamu. Sa Argentinom su potpisali taj e, ugovor sa je nemam informaciju, ali e, sada e, kako je Solar govorio da imamo jako mnogo ugovora koji su potpisani, koji su u fazi pregovaranja, koji su sa, s koji su već u realizaciji i to je, to je znači ono super. Stvarno smo nadomak samo jednog koraka da počinjemo dobiti dividendu i da izađemo van na svjetsku buzu. Evo jedan kombi Skyway, ova dva momka su se slikala, to su inače moji sinovi. A i evo uhvatili su i Junickog, a Junicki je rekao, pitao je Patrika, mog mlađeg sina, kaže, ovaj, iz koje ste zemlje, kaže on Hrvatske, i kaže, a tako mala zemlja, a tako ste dobri, kaže. Kao u nogometu, kaže. I nogomet i u skyway -u. Eto, tako baš je njima bilo drago. Uspjeli su se i vidjeti i slikati sa njima. Evo, mi smo se malo i družili, tako po gradu, po hotelima. To je baš hotel u e, Hotel Belarus na 22. je katu, 442 sobe, ima. Evo to je bila sinoćna večera. Evo mladići su svi tu poredani. Ja sam bio na drugoj strani. A evo. Ova je naša delegacija iz Slovenije. Ja se nadam da su i oni bili zadovoljni. Evo sada su oni na putu kući i super i svi, sve su testirali, snimali, vidjeli i eto baš baš je bilo ovaj krasno. Evo i naša mala delegacija i naša kompletna delegacija. Odnosno, evo gospodin Ljubomir je bio negdje, nismo ga vidjeli. Evo ostali su svi tu na ovoj slici koji smo bili i to je isto jedan nama povijesni trenutak jer prošle godine smo Kristijan i ja mogli vidjeti ovu tehnologiju, a sada puno više vožnju, realnu vožnju. Dakle, sve ono što su govorili tokom godine, sve ono što su obećali, sve su napravili u ekotehnoparku, svima nam je dana šansa da sjednemo u bilo koje vozilo, da vidimo, da se provozamo, da popričamo, koje god, evo, uspjeli su mnogi i sa junickim, iako on samo ruski govori, dakle, baš je ono, ovaj, bilo super, i svi su se oduševili, evo, kažem, ja nisam neki predavač i govornik, ne mogu prenijeti to oduševljenje, ali vidjet ćete, e, pogledajte izraze lica kada se slikamo na, na video materijale koje ćemo još postavljati u sljedećim danima i tjednima. E, ovi 6000 ljudi koji, je, koji su bili tamo na Eko Festivalu, oni su svi bili oduševljeni, pa vidite koliko je e, samo materijala, uživo koliko su stavljali ja bih volio da ste svi tamo, da ste svi bili, da ste svi mogli to doživjeti, ali bit će prilike i bit će još sigurno mogućnosti i nadam se jednoj dugoročnoj suradnji sa svima vama, jer ovakav projekt nije bio do sada. Da li će biti, da li će neko nešto ovako revolucionalno kao Skyway, smisliti, opet će trebati proći 5, 10, 20 godina da se to realizira. A mi smo sada nadomak, prodaja dionica, rekli smo 5 milijardi je ostalo, to će se jako brzo rasprodati. Ovi 6 tisuća ljudi, neka svako kaže desetorici, to je 60 tisuća, neka svaki uplati tisuću dolara, koliko je to, ne znam, ni izračunati i možemo mi to i sami kao što je Ineta Anđane u predavanju rekla mi smo tražili velike investitore ali smo tražili i male pa smo radili sa malima jer smo ih našli i onda smo se iznenadili kako smo mi i sami brzo rasprodali pa evo dva velika investitora a sve ostalo mali investitori praktički 11, 11 faza smo mi prodali, a evo jednu je kupio jedan veliki, a u jednoj fazi je pomogao pola faze jedan drugi veliki investitor. Meni je čak i žao što će sada u devetom mjesecu, ako Junitski dogovori sa ovima u Emiratima, oni će onda vjerojatno to odkupiti, isfinancirati i ali nema veze, ciljani projekti sada kreću, čim to sada krene u izvođenje radova u Abu Dhabiju, tada će, to čisto isto nazvati kao jedan ekotehnopark i Emirati, pošto financiraju toliko mnogo miliona dolara, oni žele da u Abu Dhabiju bude centar skyway -a. Vjerojatno će tehničke ove stvari, inovacije i testiranja biti u Bjelorusiji, ali velika reklama, show će biti u Abu Dabi. Ja mislim da je to dobra odluka Junickog i mislim da je dobro jer u Abu Dhabi, u Emirate, dolaze svi svjetski poslovni ljudi, a u Bjelorusiji baš ne dolaze toliko. I bit će veća reklama, više će se znati za to, a i drugačije je reći da ja vam je nešto izgrađeno u Abu Dhabiju ili u jednoj Bjelorusiji koju ljudi ne poznaju. Mi smo se složili da je fantastična zemlja, ljudi, modernizirano je sve gradi se čisti je grad veliki grad nema gužve sve funkcionira svojim tokom i stvarno je ono e, lijepo da gradit će se evo ljubomir kaže ponudili su nam eko ručak i e, imali smo ovaj, u ječmenu kašu smo dobili za ručak malo je bilo i mesa unutri i, i to je bio jedan doživljaj ja sam vidio tamo mala djeca to jedu normalno ono ko svakodnevno a kod nas je to malo teže išlo ja sam pojeo svoju porciju bio je doživljaj eto e, i to isto e, stvarno evo super gradim da pričao sam o tome ova saobraćajnica u Emiratima će biti za javni putnički prijevoz, ali naravno služit će i za prezentaciju i za testiranje svih država koje budu željele graditi i znači, uživo moći sve to isprobati. Iako ovdje stvarno u ekotehnoparku to je sve jedan naprema jedan, sve funkcionira, to se samo prodaje prekopira se, štanca se i može se graditi bilo gdje. Dakle, sve u realnoj vožnji. Koliki diskont očekuje kod ciljani projekata? E to ne znam, to nisu govorili. I zarada u odnosu na osnivačke dionice. Pa u ciljanim projektima se nalaze tokeni 20% i 80% dionice. A, ako sam dobro razumio, te, znači čim se isfinancira ciljani projekt, vi imate likvidan novac i možete ga odmah pretvoriti u nazadu vašu valutu. To je jedna od prednosti. A druga, ona odmah počinje zaradu, zato što se ide u prodaju, prodaju karata, vraća se novac, obrće se i evo sad baš gledamo u ovom novom katalogu koliko brzo se ciljani projekti vraćaju, nevjerojatno od 1, 2, 3 godine u odnosu na neki klasični gdje imate i po 25 godina čekanja, jel? Dakle to je velika razlika. E, za Australiju nisu ništa na službeno spomenjali e, sa solarom kada smo razgovarali, on je rekao da je tamo isto sve spremno, da nema nikakvih velikih prepreka, evo samo neke dozvole. Recimo jedna od dozvola vi trebate dobiti od ne znam kojih vlasti ili gradskih uprava da treba ne znam možda srušiti neko drvo pa ako je to drvo zaštićeno onda treba projekt pomaknuti znači to su oni klasični ovaj problemi sitni problemi gdje evo i takve detalje isto moraju ovaj, rješavati kada se gradi, gradi projekt iako znamo da to je sasvim drugačije u odnosu na neku željeznicu ili cestu ili autocestu i tako dalje Da, e, dobit ćete certifikate, to sada traje malo duže, e, dakle ne dobijete odmah za 5 minuta, iz razloga što e, sada moraju sve usaglašivati sa holdingom i samo su re, rekli molimo vas za strpljenje. Dakle, ne morate se ništa brinuti, svako će dobiti certifikate, ugovore već imate, imate potvrdu da ste platili novac u back office -u, i to je samo će vam se pojaviti ovaj certifikat u back officeu i možete ga skiniti Skyway Capital, ali naravno ovaj najvažniji certifikat je od holdinga jer on ostaje, on je trajan. Pa Miki upravo nam je Solar to govorio. Kaže ako ti imaš sada 10.000 dionica, Šta možeš s time prodati i kupiti e, ove e, ciljane projekte? Kaže, ne možeš. Ali ako imaš i više, milion, pet, dvadeset miliona, onda možeš sve, sve raditi. Zato kaže, ja imam 60 miliona dionica, jel? Dobro, ne možemo svi imati toliko kao on, ali e, ka, kada imaš više dionica osnivačkog kapitala, onda možeš kombinirati, jel? Znači, Solar savjetuje da, da se sada kupi, a onda kasnije vidit ćeš pa to možeš i pretvoriti u ciljane projekte. Nisu o Indiji isto govorili. 12. faza će trajati... Po mojoj procjeni deveti mjesec, možda sredina, možda kraj devetog mjeseca, ali ne samo 12., lako je moguće da onda kao što je Junicki i govorio da e, ako se to sada sve isfinancira, da se zatvori kompletno. Znači, moguće da u devetom mjesecu zatvore svih 15 faza. Možda će to biti deseti mjesec, pa možda u 11. krenu ciljani projekti, dakle neće ostaviti oni prazan hod. Ako je u 11. najavljena prodaja ciljanih projekata, logički da ih neće usporedo prodavati. Dakle, vjerojatno će 9. mjesec, 10. možda ostaviti nešto, ali više od 5 milijardi dionica neće i ne smiju prodavati to smo pitali, ne znam, tri puta i tri puta su nam odgovorili da neće prodavati više od planiranog. Samo oni svoje dionice na burzi kada budu bili vani. Dakle, projekt u Švicarskoj je potpisan, u Argentini je potpisano, Abu Dhabi teretni gradski promet će se sada početi graditi. Ostalo je manje od 5 milijardi dionica i u devetom mjesecu očekujemo te velike investitore, pa ćemo onda znati, evo, već je osmi mjesec počeo, dok se vratimo sa godišnjeg odmora, ćemo imati već i ovu informaciju. Tokenizacija je 11. mjesec, kada kompanija izađe na svjetsku burzu, onda u roku godinu dana plani od 3 do 7 dolara da će dionica vrijediti osnivački kapitala. Možda će neki ciljani projekt, ne znam, uložite 1 cent, možda će on vrijediti 5 dolara za 6 mjeseci, to ja sad ne mogu znati, sve ovisi kakav će biti interes za taj ciljani projekt. Ako dnevno preveze pola miliona ljudi, pa naravno da će biti vrijedni. Ali ne smijemo zaboraviti, da od svih ciljanih projekata, onaj koji ima osnivačke dionice, dobiva dividendu. Dakle, jedan dio dividende i to je razlog zašto smo mi na dobrom mjestu u pravo vrijeme. I Royal Capital od 10.000, ja sam pisao eura, talno što to spominjali, možda će to biti dolari, moći će sada investirati svi i Amerikanci, i Indijci, i ljudi iz Australije. E, samo to će pogurati Skyway Capital izuzetno. Pitali smo još, evo da kažem, za RBK Money, za 2 do 3 tjedna isplata bonusa na RBK Money će biti moguća i e, naravno i uplata isto tako. Kartice za RBK Money za sada nema, RBK Mani imao neke probleme sa nekim investicijama, ne, nema veze sa skyway i sada oni rješavaju te probleme i ne žele nove stvari. Evo, radi toga nemamo još Skyway karticu u RBK Mani. Da, birat će se, e, bit će paketi za određene ciljane projekte, naravno da. I, dron su nam pokazali, znači za u Roja Kapitalu 10.000 eura će biti minimalna investicija, dvije dionice Royal Capitala, a ostalo Skyway Capitala. Sada osnivački za 2-3 mjeseca ciljani projekti. Dron je pokazan. Evo, to je sada ovako sažeto za one koji nisu bili na početki. Evo, ovaj FDSF E, da, bit će snimljeno je i bit će objavljeno čim nam Rusi to postave na YouTube. Unimobil, Jadro, loša vijest je da ima samo 5 milijardi dionica. Nema ih više i oni koji budu htjeli kasnije kupovati, moće ih kupiti samo na burzi na 1 dolar. Teja, hoće ti pa ba, napravit ćemo neke informacije, ja sam tu još do subote, pa ćemo staviti. Da. E, pratite i vijesti, ja sad nisam gledao toliko web stranice jer stvarno tamo nije bilo e, interneta. Mi ono što smo bili u hotelu navečer večer 11.00, e, a i kad se skupi par stotina ljudi onda znate kakav je internet u hotelu spor, nismo ni laptop nosili, a i evo skupljali smo ove informacije koje sam ja sada sažeto rekao. Pa ovisi o dogovoru, to sad ne znamo koje će biti cijene dionica. Mi smo sad u 12. fazi, znači ima taj diskont koji je. Znači za 1000 dolara dobijete 45000, plus ima još uvijek akcija 10% više bonus dionica. To vrijedi za sve nove suradnike koji uđu i u roku 7 dana kupe pakete. Kako prodati dionice koji budu na burzi? To smo pitali, super Matija što si nas podsjetio na to bit će brokeri kojima ćete se moći obratiti i brokeri će to prodati vi ćete reći koliko dionica on će prodati i novac doznačiti na vaš račun a vi onda kasnije kasnije ćete slati znači novac na vaš račun i vi dalje plaćate sebi porez u kojoj zemlji već imate jel dobro, Đuro, pa ne znam, jel mi se možete javiti nekako na Facebook ili negdje, pa ćemo porazgovarati. Evo, dobro. Evo, onda toliko za večeras. Kako ćemo prodavati akcije? Preko kojeg računa? Pa akcije će se prodavati na burzi i broker će dolare koje ste pretvorili akcije u dolare poslati na vaš račun, bankovni račun. Pa dividendu možemo očekivati od sljedeće godine kada krenu ti ciljani projekti a vidjet ćemo šta će ove godine sada biti, ne znam, to je odgovor još na to. Evo, i Bruno nas iz Brazila slušao, nadam se da je razumio, super. E, sada će biti samo ponedjeljkom ovaj osmi mjesec, webinari. Objavili smo to u Facebook grupi, samo ponedjeljkom. Ja sam na godišnjem odmoru, od sljedećeg tjedna nema, ali Kristijan i Atila koji su bili tu sa nama će vam dati sve potrebne informacije, bit ću s njima u kontaktu i bit će da. Ponedjeljak u 8 sati, sljedeći tjedan, opet webinar i slušajte nas. Želim vam svima ugodnu večer, ja sam oduševljen sa ovim novim informacijama, sa napretkom kompanije, sa izgrađenim projektima u Bjelorusiji, sa svime što je Junicki napravio i mislim da, da smo evo još jednom u pravo vrijeme na pravom mjestu hvala lijepo i laku noć